Dobar dan svima, ne, inspektor Nikola ovdje. Danas na pregledu imamo A klasu, 2018. godište, 180 CDI. Vozilo je u odličnom stanju, primarijski mjeračom vlaka smo ustvrdili da je auto u prvom vlaku. Nema nikakvih dodatnih prerada na njemu. A od opreme možemo istaknuti prednja LED svjetla, aluminijske naplatke, te stražnja LED svjetla. Unutrašnjost također u vrlo urednom stanju. Čak sa malo znakova potrošenosti. Prednja sjedala sa umbalnom potporom i podešavanjem po visini. Središnji naslon za ruku, kožni. U opremi ima navigaciju, te naravno tempomat. A možemo istaknuti i trokraki kožni upravljač. Vozilo radi odlično, to bez problema, što smo i utvrdili dijagnostičkim uređajem. Unutrašnjost u stvarno odličnom stanju i sportski ambijent što priliči toj klasi vozila. Vozilo je dostupno na Neostar platformi, te dolazi sa našim 12-mjesečnim jamstvom. Hvala i lijepi pozdrav!